موضوع افول آمریکا تا اونجا که بنده دیدم danas u svijetu ozbiljno govori o tome da su Sjedinjene Države u stanovitom stanju dekadencije, a neki američki eksperti skloni su vjerovati da je tu dekadenciju određenim reformama moguće tek usporiti. Naravno, ne govorimo ovdje o raspadu ili propasti Sjedinjenih Američkih Država, što je karakteristično recimo za bivši Sovjetski Savez, koji je doživio dakle strukturalnu i teritorijalnu devastaciju. Međutim, već govorimo o dekadenciji u smislu postepenog opadanja američke moći, moći Amerike kao sile broj jedan u svijetu. S tim u vezi važno je ovdje ispomenuti četiri elementa na kojima počiva ta moć. To su ekonomski, vojni, zatim američke institucije i takozvana mehka moć ili soft power. Podsjetimo, Amerika nije odmah po svom nastanku i ostvarenju, ozbiljenju svoje nezavisnosti postala supersila ili svjetska sila broj 1, već je to postajala kroz jedan stupnjevit proces koji je okončao tek s krajem drugoga svjetskoga rata. Što se tiče ekonomske moći, Sjedinjene Američke Države su i danas sila broj 1 u svijetu, međutim prati ih Kina koja je sve više smanjuje tu razliku s tendencijom da u narednih nekoliko godina zauzme prvu poziciju. Kako onda uopće možemo govoriti o dekadenciji ako su Sjedinjene Američke Države i dalje ekonomska sila broj 1 u svijetu? Pa kao što smo rekli, dekadencija znači opadanje, a ne gubitak moći. Nakon Drugog svjetskog rata Sjedinjene Američke Države su, zahvaljujući činjenici, između ostaloga, zahvaljujući činjenici da su neki njihovi tradicionalni rivali poput Njemačke bili ekonomski devastirani, postala svjetska ekonomija broj 1. Danas, međutim, za razliku od toga vremena u kojemu su Amerikanci raspolagali sa 50% svjetske ekonomske moći, taj omjer danas je sasvim drugačiji i 1/5, dakle oko 20% svjetske ekonomske moći danas imaju Sjedinjene Američke Države, a na scenu su se vratili njihovi tradicionalni rivali i ne samo to, već se pojavljuju i novi ozbiljni igrači, prije svega Kina, koja u Drugom svjetskom ratu i netom nakon Drugog svjetskog rata nije uopće raspolagala značajnijom ekonomskom moći. S druge strane, američka ekonomija danas značajno je obilježena činjenicom zaduženosti. Nekada potpuno nezadužena zemlja, danas je najzaduženija zemlja u svijetu. Oko 24 trilijona dolara iznosi dug američke vlade, a oko 60 trilijona dolara dug američkih građana. Ukupni iznos od oko 84 trilijona, prema nekim ekonomskim ekspertima, ne bi bilo moguće obezbijediti ni kada bi se sav novac svijeta skupio na jednu gomilu. Dio tog duga je dug i prema drugim državama, uključujući i ekonomskog rivala broj 1, dakle Kinu. Što se vojne moći tiče, Amerika je naravno vojna sila broj 1 u svijetu i u ovoj oblasti Kina i druge zemlje su daleko iza. Opet postavljamo pitanje kako je onda moguće govoriti o opadanju američke moći. Tako što posvješćujemo činjenicu da vojni izdaci i vojni angažman Sjedinjenih Američkih Država u proteklih nekoliko godina pogotovo nisu koristili američkim građanima, pa čak ni bili u službi ostvarenja američkih vanjsko-političkih ciljeva. Sjedinjene Američke Države su, na primjer, imali svoje određene ciljeve u Jemenu, Siriji i drugdje, ali ti ciljevi nisu realizirani uprkos značajnom vojnom angažmanu. Na primjer, sirijska vlast još nije svrgnuta niti promijenjena uprkos velikim vojnim izdacima Sjedinjenih Američkih Država u toj regiji. U Iraku također nisu postignuti zacrtani ciljevi, a već se govori o povlačenju iz Iraka. Slično je i sa Libanonom, gdje su Amerikanci unatoč dugogodišnjem vojnom prisustvu, gdje nisu postigli
svoje ciljeve. Dakle, vojna sila nije djelotvorna u službi američkih vanjsko-političkih ciljeva i pogotovo nije djelotvorna u službi unutarnjeg ekonomskog razvoja, a nekad je to bilo sasvim drugačije. Što se tiče američkih institucija, posebno u mandatu predsjednika Donalda Trumpa, i sama institucija američkog predsjednika, ali i neke druge tradicionalne, važne američke institucije poput Kongresa, izgubili su na svome tradicionalnom kredibilitetu i renomeu kojeg su dugo godina, desetljeća i stoljeća uživale. Trump je zaista zadao veliki broj poteškoća Americi u tome smislu, u smislu slabljenja kredibiliteta njezinih institucija. Istini za volju, on ima značajan broj pristalica među američkim građanima, međutim, američko društvo danas je iznutra značajno podijeljeno, tako da čak i sama činjenica da je osoba poput Donalda Trumpa mogla stati na čelo američke administracije i biti uopće birana za američkog predsjednika, u stvari govori o dekadenciji i slabljenju kredibiliteta i renomea ove super sile. Četvrti element ili takozvana mehka moć, soft power. U ovoj sferi u posljednjih nekoliko godina također svjedočimo značajnom padu ugleda i kredibiliteta Sjedinjenih Američkih Država u svijetu. To potvrđuju i ankete respektabilnih američkih agencija, i tome je u značajnoj mjeri doprinio i sam predsjednik Trump. Uopće, snaga mehke moći jedne države može se mjeriti količinom njezine popularnosti, kredibiliteta i ugleda u svjetskom javnome mnijenju, a svjedoci smo da u posljednjih nekoliko godina Sjedinjene Američke Države na ovom planu ne stoje ni približno dobro kao što je to bio slučaj ranije. Dakle, u pogledu sva četiri ključna elementa na kojima počiva moć Sjedinjenih Američkih Država kao supersile u današnjem svijetu, vidimo ozbiljne izazove i značajnu dekadencu. Možda se može s pravom postaviti pitanje da li to u stvari Sjedinjene Američke Države iz stanja neupitne supersile i sile broj 1 u svijetu polako postaju biti jednom običnom državom. Historija svjedoči kako su mnoge zemlje doživjele takvu sudbinu u prethodnim stoljećima. Tako su, recimo, Portugal je tako u 16. stoljeću, Španija u 17., Francuska u 18. i Engleska u 19. stoljeću bile na neki način tadašnje super sile, da bi kasnije njihova moć, njihov utjecaj u svijetu opadao. Sjedinjene Države su već gotovo čitavo stoljeće na tronu i s pravom nose epitet svjetske supersile ili sile broj 1 u svijetu. Ostaje da se vidi mogu li to ostati biti supersila i u narednom periodu. To će zavisiti naravno od mnogih elemenata, prije svega o tome kako će Sjedinjene Američke Države se nositi sa izazovima na sva četiri rečena polja, uglavnom, i kako će eventualno uspjeti te izazove prevazići, dakle, na ekonomskom planu, na vojnom planu, u smislu djelotvornosti te činjenice, efekata i učinaka te činjenice da su vojna sila broj 1, šta će se desiti ako ih i kada ih Kina pretekne kao ekonomska sila i šta će biti u narednom periodu sa američkim institucijama koje su tradicionalno imale taj
važan je li kredibilitet i prema unutra i prema vani i kako će u budućnosti stajati američki ugled i utjecaj na svjetsko javno mnijenje. Pitanja su to na koja ćemo odgovore dobiti u narednim godinama.